Rotary parking, rješenje. Kako pomoći osloboditi centar grada za bicikliste, pješake, zelene površine i pješačke zone? Rotary parking je najekonomičniji parking sustav sa značajnim uštedama u prostoru, koji omogućava povećanje broja parkirnih mjesta do 8 puta u odnosu na postojeće parkirališne kapacitete. Kao najisplativiji način parkiranja prema jedinici zauzeća prostora, sustav Rotary parking zauzima površinu od samo 36 metara kvadratnih, omogućujući parkiranje do 16 vozila na površini od 2 parkirna mjesta. Osnovne karakteristike Rotary parkinga. Maksimalna ušteda prostora. Na 2 standardna parkirna mjesta moguće je parkirati do 16 automobila. Nema opasnosti da će netko zauzeti rezervirano slobodno mjesto jer se ono nalazi u zraku. Modularna gradnja i mogućnost brzog dodavanja novih kapaciteta. Rotacijski parking je mobilna građevina koja je registrirana kao tipski projekt. Mogućnost preseljenja i ponovne instalacije na drugoj lokaciji. Pogodni za sve tipove osobnih automobila, limuzine, karavane i SUV. Težina vozila po platformi može biti do 2500 kg. Mogućnost rezervacija i plaćanja parkinga putem mobilne aplikacije. Sustav je moguće integrirati s gradskim sustavom za naplatu parkinga. Sustavi su izvedeni kao konstrukcije u visinu do 15,5 metara. Niska potrošnja energije. Rotacijski parking s 10 parkirnih mjesta koristi elektromotor od 9,2 kW. Tihi rad, niža razina buke u odnosu na bilo koju drugu vrstu parkirnih sustava. Jednostavno upravljanje. Minimalni troškovi održavanja. Zaštita vozila od krađe i oštećenja. Korištenjem posebnih premaza postignuta je visoka zaštita od vremenskih neprilika. Uz odgovarajuće održavanje, vijek trajanja rotacijskog parkinga je preko 35 godina. Rotary parking je idealno rješenje za široki broj primjena, od javnih gradskih površina, rezidencijalnih i poslovnih zgrada, hotela, bolnica, shopping centara, marina i autosalona, do velikih parkirališnih prostora.